lijepo. A vi ste dobili dakle i pisani tekst večerne prisege, pa vas molim da pravniku sjednice izabranom predsjedniku taj tekst predate. Prelazimo na treću točku dnevnog reda. Treća točka glasi izbor predsjednika, potpredsjednika i članova Komisije za izbor i imenovanje. Komisija za izbor i imenovanje sukladno članku 3. odluke o osnivanju, sastavu i djelokrugu radnog tijela Gradskog vijeća grada Bjelovara broji 5 članova, odnosno sastoji se od predsjednika, potpredsjednika i 3 člana koji se biraju iz reda vijećnika Gradskog vijeća. Pravo predlaganja ove komisije sukladno članku 3. stavku 1. Poslovnika Gradskog vijeća grada Bjelovara ima predsjedatelj i najmanje 1/3 vijećnika. Predlažem da se u komisiju za izbor i imenovanja izaberu Mario Vodiček za predsjednika, Mateo Horvat za potpredsjednika, Sabina Oltra-Botinčan za člana, Siniša Knezić za člana i Ivan Vlašić za člana. Ima li možda još prijedloga za sastav ove komisije? Ako nema, otvaram raspravu u prijedlogu. Obzirom da se niko ne javlja za raspravu, stavljam na glasovanje prijedlog o izboru predsjednika, zamjenika i predsjednika članova komisije za izbor i imenovanje. Tko je za? Protiv? Hvala. Utvrđujem da smo jednoglasno izabrali komisiju za izbor i imenovanje, odnosno dobili rješenje o izboru predsjednika, potpredsjednika i članova komisije za izbor i imenovanje. Prelazimo na